Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Nakon kratke pauze vraćamo se s aktualnostima s područja Krapinsko-zagorske županije. U današnjoj epizodi donosimo vijesti iz Krapine, Zaboka, Donje Stubice i Kumrovca. Ostanite s nama. U Krapini je obilježen Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Poruka je jasno poslana, nasilje nije stvar privatnih odnosa, već javno-društveni problem i svako je nasilje kažnjivo nedjelo. Kako bi se javnost dodatno osvijestila o nasilju nad ženama, postavljen je 10 ploča s porukama žena koje su pretrpjele nasilje. Na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama Krapinsko-zagorska županija još je jednom pokazala kako ima nultu toleranciju prema ovom i dalje iznimno prisutnom obliku nasilja. U sklopu akcije I tebe se tiče izrađeno je 10 ploča s porukama žena koje su bile ili su i dalje žrtve nasilja. Poruke koje nikako nisu zanemarive upućene su svima kako bi se osvijestilo i senzibiliziralo javnost prilikom prijave nasilja. Ono što jeste činjenica, da još uvijek nismo izgradili društvo gdje je savjest ljudi na takoj visokoj razini, da ono što je vidljivo, da se ne prijavljuje. Ono što nakon toga još slijedi kad se mi radimo slijepi i gluhi, kad institucije na to ostanu nijeme. Šutjeti o nasilju nad ženama nije dobar potez. Ako prijavite nasilnika, prekinut ćete agoniju koja možda traje godinama. Omogućit ćete nekom djetetu ljepše djetinstvo, a prije svega možda ćete nekom spasiti život. Krapinsko-zagorska županija saveznik je svim ženama koje su trpjele ili još uvijek su žrtve nasilja. Pa tako 2012. godine na tom području djeluje SOS telefon za žrtve obiteljskog nasilja, a od 2017. godine i savjetovalište. Prošle godine otvorena i sigurna kuća Novi dom. Bilo je 26 upita za smještaj od osnivanja doma. Realizirano je 20 upita, a trenutno je 7 korisnica u našem domu. Nasilje nad ženama je najrašireniji oblik ugrožavanja ljudskih prava, no ipak najveći broj nasilja ostaje i dalje neregistriran. Unatoč crnoj statistici zlostavljanih žena u Hrvatskoj, koja govori da je svaka treća žena u Hrvatskoj zlostavljana u bračnoj zajednici, od čega 22 do 45 žena pogine od ruke najčešće bivšeg partnera, silovanje se i dalje ne prijavljuje redovito. Na jedno prijavljeno silovanje dolazi 15 do 20 neprijavljenih, ponajviše zbog stigmatiziranja žrtva. Čujemo od njih da ljudi ne razumiju njihove probleme. Čujemo da ljudi ne znaju što su one prošle, čujemo da već je dugo prošlo od kako su zadnji puta bile sretne. Stoga osvrnimo se oko sebe i ne okrećimo glavu na zlostavljanje bilo koje vrste koje se možda događa našim bližnjima, poznanicima ili bilo kojoj žrtvi kojoj možemo spasiti život. Osim u Krapini, i Zabok je dao svoj doprinos u podizanju svijesti nasilja nad ženama. Tako je prikazan film redatelja Đure Gavrana Jedna od nas. Izneseni su i statistički podaci nasilja, a koliko je nasilje nad ženama svakodnevica dokazuju gotovo popunjeni kapaciteti doma Novi početak za žrtve nasilja u Krapinsko-zagorskoj županiji. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, u Zaboku je prikazan film redatelja Đure Gavrana Jedna od nas, koji za cilj ima senzibiliziranje institucija Krapinsko-zagorske županije u radu sa žrtvama nasilja. Koliko je to bitno pokazuje i poražavajuća statistika nasilja. Ono što je meni najbitnije je da se svakim priznanjem se ponovo u medijima potaknula ili pojavila tema seksualnog zlostavljanja djece i što smo mi kroz kampanju pratili i zapravo pratili se edukativnim člancima te medije koji su objavljivali dalje nešto na tu temu. Znači, ubijeno 14 žena od strane njihovih bliskih partnera. Ono što također znamo da je u 10 zemalja Europske unije ubijeno 444 žene. U Hrvatskoj je znači u 2020. godini pretučeno ili na bilo koji drugi način
zlostavljano otprilike oko 4500 žena. U Hrvatskoj otprilike svaki drugi dan je jedna djevojka ili žena silovana. Ono što je problematično, što žene najčešće nisu svjesne što se sve ubraja nasilje. Koliko je nasilje svuda oko nas dokazuju gotovo popunjeni kapaciteti doma Novi početak za žrtve nasilja. Naš dom je kapaciteta za 8 korisnica. Trenutno je popunjen kapacitet od 7 i dom je gotovo kontinuirano, gotovo popunjen. Naravno da postoje mnogi razlozi zašto žene ne prijavljuju nasilje. Od straha, od ekonomske ovisnosti, od niskog samopouzdanja, od mišljenja se ništa ne može promijeniti. Međutim, one koje su prijavile nasilje i koje su se ohrabrile, osnažile, danas su zapravo putokaz svima onima koji imaju određene dileme učiniti to ili ne. Zamjenica župana Jasna Petek najavila je 16 dana aktivizma koji traje do 10. prosinca kada se obilježava Međunarodni dan ljudskih prava. U tom vremenu održat će se savjetovanje o provođenju protokola za žrtve nasilja. Osnovna škola Ljudevit Gaj Krapina uz podršku grada te djelatnika i učenika škole dobila je učionicu na otvorenom. Hrvatske šume i pojedine tvrtke uključile su se u ovu akciju kako bi učenici mogli tijekom nastave boraviti na svježem zraku, što je u doba pandemije i poželjno. Osnovna škola Ljudevit Gaj u Krapini dobila je učionicu na otvorenom, što se u ovo pandemijsko vrijeme pokazuje vrlo potrebnim. Učionica je nastala u suradnji grada, Hrvatskih šuma i pojedinih tvrtki. Ovih dana smo priveli kraju radove na našoj učionici na otvorenom. Posebno se nam javila potreba za takvim jednim funkcionalnim prostorom u ovom periodu korone, kada smo poticali što više boravak učenika vani na otvorenom, tako da su učitelji organizirali nerijetko nastavu u školskom dvorištu, a ovaj funkcionalni prostor učionice sa stolovima i klupama zasigurno će nam puno značiti. Ono što valja istaknuti je da je ova učionica napravljena u suradnji sa djelatnicima Krakoma koji su nam pomogli napraviti podlogu. Od Straže plastike smo dobili donaciju ovih drenažnih ploča. Hrvatske šume su nam donirale građu, dakle drvo, a grad Krapina je osigurao izradu, odnosno stolarske radove i izradu klupa i stolova. Tako da evo, ovime smo dobili jedan jako lijepi prostor koji će uz ostale sitnice koje smo radili ove godine činiti jednu lijepu i skladnu cjelinu. Smo priveli kraju i radove na sportskoj dvorani. Kao što je rečeno, uslijed potresa nastala su svojevrsna oštećenja na vanjskim rubovima, odnosno uglovima sportske dvorane, tako da smo projektnim prijedlogom zapravo obuhvatili sanaciju oba vanjska ugla dvorane kako bismo poboljšali mehaničku stabilnost i otpornost dvorane. Ujedno smo napravili i drenažu s vanjske strane, čime ćemo, vjerujem, riješiti problem vlage s kojom se borimo u unutrašnjosti dvorane. Isto tako, priveli smo kraju izradu staza, odnosno prilaznih puteva do škole. Kao što je i već rečeno, zaista one prijašnje staze su bile u vrlo lošem stanju, pogotovo u ovakvim danima kada je kiša, bilo je puno blata i zapravo je prilaz samoj školi bio onemogućen. Ovim stazama, uređenjem zelenih površina, zapravo smo dobili jednu novu vizuru našeg školskog parka. Grad Krapina kontinuirano ulaže u predškolski i školski sustav, a gradonačelnik Zoran Gregurović podsjetio je na dosadašnje ulaganja. Dakle, ove godine imamo nekoliko noviteta koji su na ovoj školi napravljeni. Prvenstveno moram istaknuti da je prošle godine 200.000 kuna Ministarstvo kulture osiguralo za zamjenu vanjske stolarije. Ove godine 100.000 kuna za zamjenu unutarnje stolarije. Dakle, uz ona sredstva iz decentraliziranih funkcija, evo, polako se privodi se kraju i zamjena stolarije na osnovnoj školi. Osim toga, evo, uslijed potresa koji se dogodio, došlo je do puknuća na određenim dijelovima dvorane, tako da je sad sanirana i dvorana. Osnovna škola Ljudevit Gaj uključila se i u brojne projekte, poput postavljanja kućice za knjige i pretvaranje neiskorištenog dijela dvorišta u vrt pun bilja. U sklopu Dana općine Kumrovec održana je i tradicionalna gulašijada. Na gulašijadi su sudjelovale brojne kumrovečke udruge, a svoj kotlić su pripremali općinski vijećnici na čelu s načelnikom Robertom Šplajtom.
Nakon jedne godine pauze, gulaš je ponovno zamirisao Kumrovcem jer se ispred općinske zgrade sa svojim kotlićima okupilo 14 ekipa koji su pokazali svoje kulinarske sposobnosti. Udruga je puno ovdje i bit će jedno jako zanimljivo natjecanje. Jako puno dobrih gulaša se priprema, tako da sam siguran da bude puno problema pred žirijem i da će jako teško odlučiti koji kotlić je najbolji. Gulaš se često priprema u kumrovečkom kraju i mnogo je načina pripreme, tako da je stručni žiri stvarno imao težak zadatak odabrati tko je od ovih iskusnih kuhara napravio najbolji. Dobar gulaš čini kao prvo dobro meso, dobro zdinstven luk, a ostalo po želji. Koja je neka vaša tajna? To se ne otkriva. To ima svaki proizvod na svoje. Individualne su strasti oko toga. I, tako da svako ko želi, takav si gulaš napravi. Jedan dobar gulaš mora činiti dobro meso, puno luka i povrća domaćega. Da. Evo, čemu se danas nadamo? Evo, je li bitan rezultat ili bitno sudjelovati? Ne, mi smo više amateri. Toliko da učustvujemo, inače nismo baš takmičarski raspoloženi. Pa evo, nećemo znači otkriti glavne tajne, ali znači bitna je volja, sloga, ekipa. Evo, ja i moj kolega dali smo sve od sebe i nadamo se pobjedi. Ocjenjivat će se ono na kraju da li je on ima svoju i boju i miris, svoju gustoću, da li je on okusan, da li je u stvari prijatan za nepce. To je ono najvažnije. A što čini dobar gulaš? Pa ja bih rekla puno ljubavi. Puno truda, puno ljubavi, a sastojci su već i poznati. A svaki će od njih imati nekakav svoj tajni sastojak koji će sigurno dodati. Najbolji gulaš na kraju je pripremila ekipa Crvenog križa Klanjec. Drugo mjesto pripalo je Klapi Brv, a treće sportskom društvu Kumrovec, dok je nagradu za najbolje uređen stol osvojilo društvo Naša djeca Kumrovec. I dok su se neki gradovi odlučili na otkazivanje adventa i blagdanskog druženja, neki drugi gradovi ipak su se ohrabrili. Tako je grad Donja Stubica ulazak u posljednji, a mnogima i najdraži mjesec u godini, obilježio paljenjem božićne rasvjete. Gradonačelnik Nikola Gospočić htio je tako svojim sugrađanima predstaviti i kraj radova u parku, a svoju sreću i ushićenje pogotovo nisu skrivali oni najmlađi. Izrazito mi je zadovoljstvo u ime grada Donja Stubica i moje osobno ime treba pozdraviti. Centar Donje Stubice zasvjetljio je u predblagdanskom ruhu. Donje Stubičanci i Donje Stubičanke ovoga puta nisu dozvolili da im pandemija ukrade Božić i njegovo iščekivanje. Posebice zadovoljstvo je izrazio gradonačelnik Gospočić kako bi svojim sugrađanima pokazao i novo uređeni park. Evo, htjeli smo na neki način obilježiti i završetak radova na rekonstrukciji ovoga parka i početak nekakvog adventskog vremena i ipak uljepšati malo cijelu Stubicu za vrijeme dolaska našega Božića i evo, zaista smo sretni što se velika količina ljudi okupila i naši najmlađi evo upalili su svjetlo u našem gradu. Paljenje božićnih lampica posebno je razveselilo one najmlađe, a za cijelu kreativnu ideju zaslužan je Sven Šams. Najbolje vam je pozvati djecu, onda imate i dosta ljudi, dolaze roditelji i svi ostali s njih, ali djeca su naša radost i mislim da njima ovo najviše znači i najsimboličnije da oni to i upale. Vidi se da je neko dao mašte, nije ono klače, nego drveća su pogodaje, Fellerov park prekrasno izgleda. Čija ideja bila, ko je realizirao, kako i kako ste došli? Pa mi u principu zadnjih 2-3 godine imamo našeg domaćeg dečka Svena Šamsa koji nam svaki Božić daje novu ideju i sudjeluje s nama i s mojim komunalnim pogonom i dečkima iz komunalnog pogona da to malo ljepše izgleda i u ovom trenutku mu se zaista želim zahvaliti na tome. No da ne bi bilo zabune, ipak u Donjoj Stubici neće biti klasičnog adventa s kućicama koje mame mirisom kuhanog vina i kobasica, ali je gradonačelnik Gospočić najavio mogućnost jednodnevnog sajma.
Pa mi nemamo neki klasični adventska događanja kroz cijelo trajanje adventa. Ovo je danas paljenje naših lampica u gradu. 18. još, ako će nas vrijeme poslužiti, ja se nadam da hoće, organizirat ćemo jedan božićni sajam u organizaciji naše turističke zajednice na otvorenom u našem drugom parku, pa se nadam da će i građani onda nas posjetiti maksimalnom broju. Predivno osvjetljeni park zasigurno će izmamiti na pokoju šetnju. Ako će zalepršati koja pahulja, možda je radost tog doživljaja sasvim dovoljna za potpuni blagdanski ugođaj. U Krapini je održana 8. po redu trkačka utrka na 5 i 10 km. 230 trkača iz cijele Hrvatske, ali i drugih zemalja, posebice i Slovenije i Austrije, imalo je čas sudjelovati na već sada prepoznatljivom krapinskom ceneru, budući da je broj trkača bio zbog epidemioloških mjera ograničen. Krapinski cener već se utaborio kao tradicionalna utrka, iako s manjim brojem trkača zbog epidemioloških ograničenja. No trkačka utrka i dalje je obojana međunarodnim karakterom. Znači, ovo je 8. krapinski cener po redu, 8 godina se održava. Međunarodni je karakter utrke, imamo trkača iz Hrvatske i iz svih krajeva, ali isto tako naši redoviti gosti iz Slovenije i iz Austrije. Normalno ima to još i trkača iz nekih drugih zemalja, ali najviše ima Slovenaca i Austrijanaca. Utrka se održava na dionicama na 5 i na 10 km. Oni koji trče 5 km trče jedan krug po Krapini, a oni koji trče 10 trče dva kruga. Trenutno, nažalost, morali smo ove godine ograničiti broj natjecateljica i natjecatelja na 250 zbog epidemiološke situacije u državi. Došlo je 230 trkača, znači 20 ih je odustalo, što zbog vremenskih uvjeta, što zbog bolesti. Išla se, hvala Bogu, je stala. Idemo na još jedan krapinski cener, znači malo se manje skupilo nego što sam mislio da će nas biti više, ali međutim, borimo se, idemo dalje i šta da vam kažem. Gradonačelnik Zoran Gregurović ponosan je na organizatore, jer osim grada kulture, Krapina se prepoznaje i kao grad sporta. Se tiče ove utrke, moram istaknuti veliko zadovoljstvo i čestitati i zahvaliti svim članovima trkačkog kluba Maraton na organizaciji ovih utrka u Krapini, koje su postale neizostavan dio kalendara događanja u Krapini i trke koje su postale prepoznatljive, i to sigurno ne bi bilo moguće bez njihovog truda, entuzijazma, želje, volje i ulaganja jako puno svojeg slobodnog vremena u organizaciju. Stoga evo, hvala svim organizatorima. U kraćoj utrci na 5 km prvo mjesto odnio je Ijan Hriberski iz Tuklima tima, a na 10 km Nikola Štefanić iz Atletskog kluba Varaždin. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar svečano je održao prijam za sopranisticu Luciju Jelošić. Čestitao je na završetku studija i istaknuo kako je Lucija jedna od promotora Krapinsko-zagorske županije. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar uz pročelnicu Upravnog odjela za obrazovanje i kulturu Mirjanom Smičić-Slovenec održao je svečani prijem za sopranisticu Luciju Jelušić. Posebice istaknuo njezin doprinos u promociji Krapinsko-zagorske županije. Da je čestitam na završetku studija pjevanja u klasi profesorice Zadro, nakon što je 2019. godine magistrirala na muzičkoj akademiji. Lucija je naš partner u promociji Krapinsko-zagorske županije i sa svojim glasom, ali i sa svojim stavom, smješkom, pozitivnom odnosu prema životu i načinu ponašanja je jedan od pravih promotora Krapinsko-zagorske županije i vesele nas i čestitam joj na niz međunarodnih priznanja koje je Lucija dobila, a isto tako joj čestitam i na sada dobivenoj ulozi u operi Carmen. Ja bih se prvo htjela zahvaliti županu na ovak lijepim i toplim riječima. Ovoga stvarno jako puno znači kad imate osjećaj da vas neko na taj način cijeni. Što se tiče moje angažiranosti eto u županiji, meni je izuzetno drago da sam u mogućnosti uopće ljudima izvan Zagorja
pokazati koliko je Zagorje prekrasno i da pozvati ih da dođu kod nas i da vide zapravo šta mi imamo, a da se zapravo niti ljudi ne znaju. I drago mi je da nečim što je moja, a to je pjevanje, mogu drugima zapravo širiti ljepotu našeg Zagorja. Hvala na povjerenju koje mi župan i općenito Krapinsko-zagorska županija udjeljuje i nadam se da ću to povjerenje eto i dalje opravdavati. Lucija je dobitnica nekoliko rektorovih te dekanove nagrade, ali i rektorove nagrade za individualni znanstveni i umjetnički rad za godinu 2020-2021. Brojni su uspjesi iza Lucija tek je krenula profesionalnim stopama. U galeriji grada Krapine otvorena je izložba Dodir ljepote i duhovnosti slikarskog i kiparskog umjetnika Zvonimira Šepata. Posjetitelji će tako do 31. prosinca ove godine imati prilike pogledati slike s motivima Zagorja. Izložba je financijski potpomognuta Ministarstvom kulture i medija. Za kraj izložbene sezone u galeriji grada Krapine predstavio se umjetnik, kipar i slikar Zvonimir Šepat. U donjem dijelu prikazani su sakralni motivi, a kat je posvećen Zagorju. Pejzaži, tu su prepoznatljivi motivi dvorca Veliki Tabor, zatim tu je crkva u Marijoj Bistrici koji izranjaju iz jutarnjih magli. Vedute grada Krapine, prepoznatljive vedute gdje vidimo našu župnu crkvu, obavijenu maglom koja se diže i dolazi sunce koje obasjava toranj crkve. Kad sam završio cikluse mora i Zagreba i ovih primorskih motiva, onda sam odlučio odati počasti našem dragom Zagorju. Onda sam se uputio ovdje i nakon što sam naslikao 20 slika, ponudio sam galeriji da to prikažemo. Kako je gospođa Kunštek vidjela moj katalog iz 2010. kad sam izlagao u Gliptoteci, znači taj slikarski opus, onda rekla možete tu izlagati, ali u donjem dijelu ćete prikazati taj sakralni ciklus, a u gornjem dijelu Zagorje. Izložbu je podržao i gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović. Posebno mi je zadovoljstvo što uoči najsvečanijeg dana u Krapini, dakle uoči dana grada, se otvara ova izložba gospodina Šepata. Jedna prekrasna izložba koja u ovo prohladno vrijeme nas vodi u neke ljepše trenutke kroz godinu i posebno je lijepo vidjeti dakle ove slike, ove ono što je danas ovdje izloženo. Hvala i organizatorima galeriji grada Krapine kao i Pučkom otvorenom učilištu. Umjetnik Šepat ispričao je svoju posebnu vezu sa Zagorjem, ali izrazio žaljenje za pojedinim ljepotama koje polako izumiru. Volim jako Zagorje i u svojem slikarstvu sam uvijek temeljit bio u pristupu svakom motivu. Nije me zanimalo to da umnožavam i fabriciram motive, nego sam uvijek odabirao motive koji su evo poetski. Još je Josip De Polo mene okarakterizirao kao pjesnika u slikarstvu i prema ovim slikama koje su ovdje prikazane vjerujem da je onda bio u pravu. Htio sam naslikati Zagorje kakvo je sada, kakvo je bilo i ono što je najvažnije da nikad više takvo ne bude. Mislim da sam u tome uspio, u samom komponiranju sam uzimao one elementi koji su bili, koji odumiru, kojih još civilizacija nije uspjela ugušiti. Evo i to je rezultat toga. Još kao mali sam hodao po Zagorju i onda su mi ostale u uspomeni neki detalji koji su se već izgubili. Recimo, meni je jako draga slika je Makovi uz Štreku. To je nešto što je odumrlo, što više nema. Onda sam slikao ove klijeti koje su isto već oronule, koje su pri kraju. Danas se i nažalost i u tim brdovitim dijelovima rade kuće koje jednostavno ne pašu, ali su dio svakodnevnog standarda i kojih se ljudi ne žele odreći. Ali nema ljepšeg trenutka nego u staroj klijeti
narezati špeka i luka i gledati ove vedute okolo koje se nižu u daljini. To bih htio da publika prepozna, pa eventualno da i nešto od toga ostane na njihovim zidovima. Posjetitelji će moći pogledati izložbu Dodir ljepote i duhovnosti do 31. prosinca od utorka do subote u vremenu od 10 do 13 sati. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje epizode Zagorske kronike. Novosti s područja Krapinsko-zagorske županije donosimo za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!